Pikas, mogu malo? Okay, hvala. Cijenjeni dame i gosti, okupili smo se večeras kako bismo pozdravili naše atletičarke i atletičare koji su sudjelovali na 26. Europskom kontinentalnom sportskom natjecanju. Vrijedi jako puno. A naši su nas predstavnici i predstavnice i ovom prigodom obradovali izvrsnim rezultatima i na tome im od srca čestitamo svima. I u ime svoje osobno i u ime grada Zagreba čestitamo na osvojenim rezultatima na Europskom prvenstvu u Rimu. Evo, prije svega bih se htio obratiti Sandri koja doista je probala sve moguće granice. Sedmo osvojeno europsko prvenstvo, najtrofejnija atletičarka u povijesti svih europskih prvenstava, pa čak i u jednoj disciplini. Do sada mislim da su bila izjednačena u različite dvije discipline sa europatičarkom. Ali u jednoj disciplini... A jedna je ovoga štafeta, jedna je disciplina. Da, točno. Ovo... A sad se sedam medalja, apsolutni rekord, upisan... Zlatni, Gradonačević. Upisano zlatni. Tako da doista, evo, stvarno, evo, moje ime, u ime grada Zagreba, najveće čestitke, doista evo, cijeli Zagreb je apsolutno ponosan na tvoje rezultate i ovo su, siguran sam, jako dobre najave onog što vjerujem da ćeš napraviti na Olimpijskim igrama u Parizu. I u tom smislu evo, stvarno želimo sve najbolje daljnje rezultate i naravno da se odmorite i da idu dobro dalje pripreme za Olimpijske igre u Parizu. Prvo želim se zahvaliti cijelom svom timu što smo opet se složili svi kao jedno i što je došla ta sedma zlatna medalja na mojem sedmom medaljskom prvenstvu i velika pobjeda koja mi je puno značaja i bila veliki vjetar u leđa, pogotovo nakon prošle godine svjetskog prvenstva i Budimpešte gdje sam bila također uspjela se spremiti iako sam bila povrijeđena i došla kući bez medalje što je na mene ostalo psihičku i fizičku traumu. Uspjela sam prebrojiti tu traumu ovim zlatom i evo ponosna sam što sam dio ove delegacije koja je najbrojnija bila sada na europskom prvenstvu, čak 17 članova atletičara i atletičarki koje smo uspjeli ispuniti normu kako po rankingu tako i po rezultatu i napraviti sjajne rezultate i mislim da je ovo tek neki novi početak hrvatske atletike i mislim da i grad Zagreb i cijela Republika Hrvatska treba prepoznati to i ulagati kako u nas već postojeće, poput Filipa i mene, Mateje koji smo već osvajali medalje na prethodnim akcijama, tako i one koje tek dolaze i mislim da je hrvatska atletika na dobrom putu i još jednom se zahvaljujem gradonačelniku što ste nas dočekali. Lijepo je biti u ovim medaljama, ja se nadam da je ovo dobro uvertira za Olimpijske igre u Parizu. Još mnogo atletičara ima šansu ispuniti tu normu, također zbog rankinga čekamo do zadnjeg trenutka, ali vjerujem da ćemo to uspjeti i veselim se da opet kao najboljnija hrvatska reprezentacija baš nastupimo na tim igrama. Tu ćemo dočekati sa olimpijskih igara. Ako Bog da. Siguran sam ja u to. Ja sam siguran.